na tijelu. Trener, aktivni sportaš, prvotno rukometni trener. Oženjen suprugom Maricom, otac skijaša Janice Ivice Kostelić. Uspješan rukometaš i plivač, proslavio se prvo kao rukometni trener od 75. do 90. godine prošlog stoljeća. Prelazi u skijanje i postaje skijaški trener prvome pešćaku kao skijaškom klubu Zagreb. Uvidjevši volju i talent svoje kćeri Janice i sina Ivice, u snažnu želju i odlučnost za uspjehom posvećuje se njihovom skijaškom razvoju. Janice i Ivice osvajaju pod trenerskim vodstvom svoga oca najviša svjetska odličja. Ali, kao što se pokazalo jednako presudnim, vodstvom i vizijom kompetentnog i stručnog trenera, ujedno i roditelja koji jednako želi maksimalni sportski uspjeh u najjačoj svjetskoj konkurenciji, pogotovo na olimpijskim igrama, koje su uvijek smatrali najvrijednijim sportom za zimu. Ponosni smo na godine suradnje s tobom i zahvalni na svu sportsku radost koju si nam uspjesima svoje djece, Janice i Ivice, donio tokom ovih zadnjih 30 godina. Puno ti hvala. Reći nešto ili predložiti nešto, a vjerujem da će to doprijeti do ušiju našeg sveučilišta, da se taj diplomski rad, ali i djelo Ante Kostelića, prenese u nešto što sasvim zaslužuje, a to je počasni doktorat sveučilišta u Zagrebu. Evo, ja sam sveučilišta u Zagrebu, ali vjerujem da će se ovaj prijedlog jako dobro i sa zaslugom razmotriti. Ante, čestitam na svemu, govoriti o tvojim metodama je u ovom trenutku izlišno, rezultati su sve pokazali, a malo čas izrečeni podaci to potkrijepuju. Hvala lijepo. Prije svega bih htio pozdraviti sve uzornike, drago mi je da mogu sudjelovati barem na ovaj način. Kao vidite, ako se mogu tako pjesnički izraziti, jedna vatra koju je zapalio naš Prometej i dalje gori, odnosno mi smo tu na njegovim tragovima u Semerpingu i dalje se borimo za vrhunske rezultate u skijanju kao hrvatska skijaška reprezentacija na temeljima nečega što smo postavili kroz dugo godina od 90-ih kada je zapravo skijanje i nekakvi skijaški rezultati su izgledali kao čista tlapnja za ljude iz Hrvatske koji su u tom trenutku, početkom 90-ih, kretali u taj jedan projekt u kojeg je malo tko vjerovao i koji je zapravo u svakom slučaju bila avangarda. Nadam se da će ova nagrada biti draga mome ocu. On inače nije čovjek koji previše voli nagrade, osim onih koje može osvojiti na sportskom terenu, ali je ova nagrada važna zato da svratimo pozornost na jednu priču iz koje mnogi možemo puno toga naučiti i koja je stvarno višeslojna, a pogotovo se odnosi naravno na neku hrvatsku realnost koja ima svoja ograničenja, koje se namećujemo i sami i koje nam namećuju i drugi, ali je pobjednička priča i to je vrlo važno da bude i dalje nekakav svjetionik, nekako nadahnuće. Za koju pamtim je mali stan u Medvedgradskoj, jedna sobica, jedan krevet i iznad kreveta stalaže sa knjigama, sa videokazetama. I prva stvar koja mi je pala na pamet, ako se ovo sruši, nikoga ne bi ispod ovoga iskopalo van, nema nikakve šanse. Srećom nije se srušio. Onda ostaju slike Wenger, Innergrems i još brojna druga skijališta gdje bi se članovi skijaške reprezentacije jako razveselili kad bi vidio da sam ja došao, jer su znali ovo, sad ide gips s njim i ne bi nas ovoga malo sa svojim govorima mučio, Ibro je nadrapao ove noći. I onda su ostale te duge noći. Ostali su gipsovi monolozi na početcima nove TV koje nikad nećemo zaboraviti. Ostao je Flahao, jedna velika svećenost hrvatskog sporta.
Ivićina pobjeda u slalomu. Ostao je Lencer Hajde, ostale su olimpijske igre i sve ono ostalo što je obitelj Kostelić ostavila, pogotovo gips, do trenutka dok nisam bio i u novom domu. Mnogi ljudi investiraju u različite stvari. Upoznao sam ga 89. godine na Kaprunu. Mislim da se jedna slika vrti tu, bio je s Ladom, s Janicom i Sinicom. Tad smo se prvi put upoznali. Do 94. nismo se puno sretali, ja sam vozio FIS utrke, on je bio na dječjim utrkama s Janicom i Ivicom. I kasnije smo se počeli sve više i više sretati nakon 94. na FIS utrkama, kad je Ivica prešao u tu kategoriju. Vidio sam da rade ozbiljno, da rade veliko, i svi oni koji su nekad pričali, ja pustite gipske metale sve, da su apsolutno krivi. 97. je moja karijera polako išla prema kraju i Ante me molio da nakon završetka olimpijade, kad sam planirao završiti karijeru, preuzmem brigu o savezu, brigu o njemu, brigu o Janici i Ivici, jer vidio da mu treba netko ko će se brinuti o logistici, o svemu tome, a da se on može posvetiti apsolutno treniranju. To se je dogodilo, ja sam prihvatio taj. Znači nije imala ni tada, mislim da nisi Janica imala ni postelje veleslalom do tada, točno, nisi imala, ne, to su opresi. Znači nije imala pobjed sigurno, nije imala ni postelje, znači, veleslalom je postelje. Pobjedu nije imala, vozi veleslalom, veleslalom iz Snova, prekrasan dan, i onda Ante i ja stojimo, zagrlimo se, i onda mi je rekao, gle Pavlek, ja tu inače ne radim, a sad mi se bacim na leđe. I bacim se. Drugi trenutak je Flahov iste godine, također prekrasan dan i borba za mali kristalni globus Ivice i Borja Mileva. 20.000 navijača, od toga sigurno 8.000 do 10.000 hrvatskih navijača, Ivica pobjeđuje Borja Mileva, osvaja svoj prvi kristalni globus. Mali u slalomu, nakon toga su došli i veliki i sve te olimpijske. Prvo pomislim šta se dogodilo. Pavlek, koliko je sad? Ja ga pitam, Ante, je se dogodilo? Ne, Pavlek, koliko je sad? Ja rekao, Ante, 3.30, daj spavam. I joj, dobro je, bojao sam se da mu zakasnim na trening. To vam dočarava njega da sve u njegovom životu je posvetio treningu, rezultatu i uspjehu. Zato je uspjeh. A druga da je anegdota se dogodila danas ujutro. Pita me, čuj, ili ja smijem doći u skiješkom kombinezonu iz Sočija. A isto tako i brojnim našim skijašima i skijašicama, znači uz njegovu pomoć i njegovom vizijom da se može probiti, su se probili i Ana Jelušić, Nika Fles, Natko Zrnčić, Filip Zupčić i danas Leona Popović, Zrinka Ljutić. I to je ona poruka i želio bi da je to poruka i svim ostalim mladima, ljudima u sportu, u biznisu, u svemu, da se s takvom vizijom i vizionarstvom i predanim i upornim radom mogu postići vrhunski rezultati. Hvala ti Ante na tome i hvala ti na svemu. Dosta prigoda da sjednem sa Antom i da razgovaram s njim i on sam. I da od njega puno naučim, puno čujem i da se još jednom osobno uvjerim u zaista jedinstven karakter čovjeka koji je kroz sport, kroz svoju ulogu kao trenera veliki niz godina u rukometu, ali kasnije u skijanju, ostvario uspjehe koji bi ne samo Vedranu, nego vjerojatno svima koji su godinama pratili uspjehe i Ante, i Janice, i Ivice, i Marice, nagnali suze na oči. Ono što ste vi učinili i ostvarili za hrvatsko skijanje, za hrvatski sport, po meni koji dosta volim sport i pratim, ne može se u biti usporediti s ničim drugim u bilo kojem hrvatskom sportu, a sjajni smo u brojnim individualnim i kolektivnim sportu. To govorim zato što
je tradicija skijanja lijepa, velika, sjajna, ali Vedran je kazao da do prvih janičnih bodova mi nismo imali niti jedan bod u svjetskom kupu. Ja sam malo gledao dok sam slušao ove govore kako je to izgledalo 1998. na zimskim olimpijskim igrama. Vedran je bio 30. Janica je tad bila 25. 26. I to su bili ti početci. I ono što se događa u Salt Lake City-u, ja se ko sad sjećam svih tih utrka pa i ročeka, je nešto nezaboravno. Zemlja koja evo, uz klimatske promjene muku muči s time da imamo snijega za utrku, jer su nažalost okolnosti takve, postaje svjetska skijaška velesila. Velesila na način da, kao što sad novi gledaju hrvatsku nogometnu reprezentaciju i naše igrače kao giganta, u tom trenutku obitelj Kostelić Hrvatsku diže na sportsku razinu po rezultatima koja je bila nezamisliva. Mi smo svi odrasli gledajući skijanje, gledajući križaja Roka Petrovića, gledajući sjajne slovenske sportaše, ali niko od nas nije sanjao da bi se moglo dogoditi ovako čudo. Kao praktički jedino glavnom gradu koji ima ovakve utrke, svi skupa još više uvjereni da utrka ovdje mora ostati, opstati, da u nju trebamo ulagati i stati za ovog projekta jako dugo, jer sama činjenica da ona postoji inspirirat će mlade skijašice i skijaše. Kao ljudi, kao prijatelja je u biti jedan veliki izraz poštovanja prema svemu što ste napravili kroz vaš život, kroz vašu karijeru i prilika da vam od srca zahvalimo i da zahvalim Hrvatskom skijaškom savezu što vam je odlučio dodijeliti ovu nagradu. Hvala vam puno uz velike izraze mog osobnog poštovanja. Hvala. Biće još prilike kolege fotore. Naravno, u tih nekoliko riječi ne mogu izgovoriti sve ono što bi možda bilo potrebno i što se možda i očekuje da jednoga dana ne samo riječima, živim riječima, nego pisanim riječima da opišem sve ono što sam doživio u ovih 30 godina. Koje su na kraju postale manje ili više uspješne, ali ne znam, moram otvoreno ljudski priznati da kao i većina naših života, da su zapravo završile kao jedan broj ili izbir iluzija koje bi možda bilo bolje izraziti u neki skraćeni način u jednoj pjesmi i da, ne znam, premalo je vremena da bi ja sad nešto iznao specijalno što vi ne znate, mnogi ste pratili neki više, neki manje ovaj naš put. Tako da ne mogu to sad probati reproducirati. Jednu stvar koju bi obzirom na konkretnu situaciju kako ovdje, vidim tu nekoliko ljudi, dosta ljudi, koji su također sudjelovali u tome i koji su, teško je to reći ko je više zaslužen i da li je netko zaslužen ili nije i da li je pozvan da drži isto ovakav jedan govor i da obrazlaže svoj pogled na sve ono što se dogodilo. Među ovim uzvanicima koji su danas ovdje, spominjat ću one prvenstveno one ljude radne sa terena koji su sa mnom bili na snijegu ili su bili i bez mene, ali isto Ivice i Janice, kad je došla 15. 16. godina, 17. kada su se njihovi putevi oni
natjecateljski razilazili. Znači, trebalo je, mi smo se odlučili upravo ja za to da bude, da ja ostanem praviti Janicu, a za Janicu trebalo naći drugog trenera. Ja sam poznao jednog čovjeka od prije, već puno prije, to je teško sad opisati sve, cijelo to poznanstvo, jer to je životni slučaj. Sa moga puta sportskoga, pozvao sam čovjeka koji je, ja sam ga nazvao s telefonom, to je početak toga bilo. Jer tu je se trebalo odlučiti kako da taj cijeli program naš ide dalje. On sad cijeli tu među nama, on je došao iz Slovenije, on je Slovenac, zove se Vincenci Jovan, molim. Te moje poruke o kojima ja sada govorim i te opise koje ja pokušavam dati nisu samo neka nepristojna podilaženja ne znam, nekome ili samome sebi, nego su stvarnost koja se ne može ispričati u roku od jednog nazdravničarskog govora. Ne? To poznanstvo, recimo, sa praviti da je kultura tijela jednako vrijedna kao i kultura. Kod gledali, obično ljudski ili super intelektualno pričati o tim milionima i živjeti oko toga i za to, to je bijedno. I da vam kažem ovako, ni jedna i jedinu stvar koju sam napravio, ja nisam napravio. Uopće mi je to mjerilo zlata kojeg smo osvojili, ne znači ništa. Jer zapravo smo na kraju u jednoj pjesmici, koju ću vam i deklamirati sada, zapravo ona će vam reći sve. Samo uspomena od života osta, živjeli da smo i kockali. Igrom samom dobili smo dosta, premda smo zlato prokockali. Hvala.